atraktivan, dinamičan, zanimljiv i brz. Sve je to akrobatski rock and roll. Iako se radi o malom sportu, Hrvatska ipak ima velike sportaše koji su se još jednom dokazali na prvom kvalifikacijskom turniru ove godine. Rudeš je tako privukao 300 sportaša u različitim kategorijama. Kao i uvijek, prvo natjecanje u godini je ili u Rudešu ili u Vrbanima, tu se kreće, nekada su to bili kupovi, sada je kvalifikacijsko natjecanje, vidite da ima dovoljno natjecatelja za sam početak godine. Koliko imate li neku brojku, koliko je natjecatelja danas? Pa ja mislim da se danas krećemo negdje oko 300 natjecatelja, uobičajeno to nekakav broj između 400 i 500, ovisno o vrsti natjecanja. Ovo je kvalifikacijsko natjecanje, pa je malo manje natjecatelja, ali na kupina državno ih dođe dosta više. Kriteriji sudaca u posljednje vrijeme postali su sve stroži. U minutu i pol do dvije uz osnovni korak pažnju dodatno pljene i akrobacije. Ima više kriterija, znači imamo kriterije u formacijama i u parovima. Imamo u parovima koji rade akrobatiku i koji ne rade akrobatiku. Znači juniorski parovi, oni ne rade nikakvu tešku akrobatiku, oni rade strogo ograničene elemente, postoji sigurnosni nivo, takozvani safety level, 3, 2, 1 i 0. Znači svaki sigurnosni nivo ima ograničenje figura, dokle smiju ići bokovi, partnerice, dokle smiju ići noge, partnerice, glava, partnerice, dokuda smije partner dignuti, da li ju smije držati za jednu ruku, za dvije ruke, imamo čvrsto držanje, imamo obično držanje, na sve to mora paziti i delegat da se to sve izvede. Velika podrška dolazi od navijača i simpatizera ovog sporta, ali i od trenera koji svojim entuzijazmom i pravilnom edukacijom uče djecu da uz akrobatski rock'n'roll razviju svoj duh i tijelo. Mjesecima uvježbavaju koreografije, a ideje dolaze sa svih strana. Pa sve ovisi naravno da li se radi s parovima ili sa formacijama. Evo mi konkretno radimo sa formacijom. Za koreografiju nam treba negdje otprilike mjesec dana dobre pripreme da bi to sve ukomponirali u jednu koreografiju i naravno onda ju i plesali kasnije. Kud vam ideje dolaze? Pa pošto mi radimo zajedno kao treneri formacije, uvijek se podijelimo nekako, ideje crpimo gdje god nađemo. Dakle, u filmovima, na cesti, gledamo druge turnire vanjske, tako da svugdje se može naći inspiracija. Što kad se dogodi jedna koreografija, da li onda žena mora biti u pravu ako ona želi baš taj pokret? Pa uglavnom da, ali u zadnje vrijeme ja vodim glavnu riječ. Kako onda funkcionirate? Pa, s obzirom, osim što smo sam i treneri i međusobno smo i prijatelji, tako da sve ide dogovorno, odnosno kompromisno. Kako su rezultati evo, vašeg tima? Pa evo naše cure, inače ovo je formacija Mace koja je već aktivna 14 godina i svake godine dobivamo nove cure i nove generacije. One su viceprvakinje državnog prvenstva, 3 godine za redom, evo sad su osvojile drugo mjesto sveukupno na prvenstvu Kupa, tako da tu smo, uvijek smo na postolju, uvijek smo zadovoljni. Akrobatski rock and roll s punim pravom bi se mogao nazvati i estetski sport, jer sadržava spoj gimnastike, akrobatike i plesa, a pazi se na svaki detalj, od šminke i frizure do zanimljivih kostima. To smo ušivali prije godinu dana, ali mislim da ćemo sad dobiti nove dresove. Radio. Pa išli smo kod jedne tete u Sloveniju i jako dobro šiva i predivni su i dresovi. Je li za svako natjecanje imate različite kostime ili ste uvijek u istima? Pa svaku godinu promijenimo dres i to traje onda dok ne prerastemo. Da li ima neki pobjednički dres u kojem vam je najbolje bilo? Pa ovaj nam je za sad meni barem najbolji, ali i onaj prije je bio jako lijep. Prije samog početka natjecanja očekivanja su bila velika. Ja mislim da ćemo biti među prva tri. Zašto? Zato smo vrlo dobri u rock'n'rollu. Koliko dugo zajedno trenirate? Dvije godine, da. I koliko je to naporno? Je li to naporno? Nije. Pa nije baš. Tri, četiri puta tjedno. Utorak, četvrtak, petak i subota. Pa ne znam, danas je malo manje parova, tako da se nadam finalu. Inače, kako stojite vas dvoje u medaljama? Pa, tako, ali trudimo se, evo. Koliko dugo ste se pripremali? Pa, jedno, dva tjedna, tri.
Imate li neku posebnu koreografiju kojom ćete osvojiti danas natjecanje? Pa uvijek imamo isto svako natjecanje, tako da... Koliko dugo trenirate? Pa ja 4 godine, a Tomislav ja mislim 3. 3 do 5, ne znam. Evo Tomislav, kako je trenirati sa jednom ženom? Dobro. Da li se slažete? Pa malo se ponekad posvađamo, nekad se slažemo, a dobro je. Da li te sluša? Pa većinom ja nju trebam slušat. Pa ono, minimalno 3, ali bitno je finale zapravo, da dođemo do finala. Pa velika je konkurencija, ali potrudit ćemo se. Pa nadamo se postolju, ali nismo sigurni. Evo, tvoje očekivanje? Pa da smo među prva 3, to mi je cilj. Koliko imate do sada medalja? Je li imate neku medalju? 2015. smo bili prvaci države. Kakav je to osjećaj bio? Ne znam, ono, nisam mogla vjerovati. A kada se osvoji prva medalja, sreći nema kraja. Prvo mjesto, zlatna medalja. Kako se osjećate? Super! Odlično. To očekivale? Da. Da. Što kažu, došli su vas podržati roditelji, kako, što oni kažu? Oni kažu da je to super bilo. Pa rekli su da je super, da ćemo drugi put isto. Pa jako sam sretna i bila sam počela plakati od sreće zato što to nam je prva medalja u ovoj kategoriji. Što ostale cure kažu? Pa isto su sretne kao i ja. Koliko dugo ste trenirale? Pa dugo smo trenirale, ja osobno treniram 6 godina. Oni nešto stariji samo su potvrdili svoje odlične rezultate. Pa postojimo mi kao Fusion formacija, postojimo već 4 godine i zahvalni smo našoj trenerici Maji što nas je uspjela toliko dobro istrenirati da uspijemo osvojiti 4 puta za redom državno prvenstvo i jako smo ponosni na to i ne znam, zahvalni smo joj jako, to je sve njena zasluga. Koliko je vremena i truda potrebno uložiti da se postane prvak Hrvatske? Pa ne znam iskreno jer naši treninzi su više ono kao zezamo se i sve, ali kad treba raditi radimo i ne znam, dosta zapravo, treba se jako potruditi. Tako da sa prilike za koreografiju treba negdje 3 do 4 mjeseci otprilike, tako nešto. Pati li onda škola zbog toga, kako usklađuješ školu? Pa škola je ono, okej je. Mislim, ide zajedno, ovisi zapravo kako ima školu, tipa kad sam popodne, onda ne mogu doći u trening ili kasnim, ali uglavnom škola ne pati zbog toga, tada je okej. Pa super, jako malo smo trenirali, ali smo dobro plesali, zadovoljni smo. Tvoj dojmo? Pa osjećaj je prekrasan i uvijek je lijepo smo plesali. Koliko dugo ste se pripremali? Pa od praznika, zadnji tjedan praznika i do dalje, do danas. Znači vama praznici nisu bili odmaranje? Ne. Evo, koje je sljedeće natjecanje, koje vas čeka? Sljedeće natjecanje je za tjedan dana Zagrebačko. Je li će tu biti ista koreografija ili mijenjate nešto? Ista koreografija. Mislim, ima nas svakakvih, ovo je prije na faksu, ja sam tek srednja i zapravo mi volimo plesi zbog toga treniramo i želimo biti najbolje i to nas jednostavno tjera. Evo, odlično, šta da vam kažemo, velika je stvar osvojiti zlatnu medalju, evo sada i kup smo osvojili, tako da ne znam, nemam riječi, ono, svi smo sretni, veseli, dobar je ovo sport, tako da, važno je trud, puno truda i rada i zato dobivamo ovakve rezultate kako i sada imamo. Pa imamo veliko natjecanje, mislim da je svjetsko prvenstvo u Moskvi, tako da evo sada spremamo se na veliko za to, pa sad ćemo vidjeti kako ćemo proći, samo velim radi, trud i postići ćemo. Pa najveći uspjeh je što smo prošle godine, 2016. bile državne prvakinje na državnom prvenstvu. Koliko je vremena potrebno uložiti da se postane prvak Hrvatske? Pa svaki tjedan imamo 4 puta treninge i po sat i pol ili sat i dosta vremena ulažemo u to i trudimo se. A vi ste bile i na europskom prvenstvu, ali i na svjetskom, ako se ne varam. Da, jesmo.
Pa bile smo na tom svjetskom, bile smo u Pragu i bile smo na europskom u Švicarskoj i osvojile smo 16. mjesto. Kako su iskustva evo, sa nekih većih natjecanja da nije samo iz Hrvatske? Pa tamo su formacije jako dobro istrenirane i one jako puno ulažu i stvarno kad smo došli tamo zadivile smo se jer stvarno su dobro istrenirane, ali smo sretni što smo opet uspjele postići tako nešto veliko i doći uopće na svjetsko i europsko. Brojnost članova u klubovima je sve veća, pa tako Zagrebački rock'n'roll savez trenutno broji između 800 i 900 članova. Dosta je pokriven ovaj središnji dio Hrvatske i mislim da se ovdje zna za njega. Slavonski Brod je jaki centar, Split ima jedan dobar dio, ali još uvijek smo mali sport. 25 godina čini se dugo u godinama, ali za sport nije nešto puno, ali trudimo se da se uguramo među male sportove pa da tako onda budemo priznati i da budemo malo veći kroz neko vrijeme. Naši natjecatelji nastupaju na europskim, na svjetskim prvenstvima i na svjetskim kupovima i to u zadnjih, pa reći ću jedno 10 godina, vrlo uspješno. Imamo svjetske prvake, europske prvake, finaliste svjetskih kupova, seniora, dobre formacije, tako da recimo da smo među 3 ili 4 najjače nacije na svijetu. Osim kvalifikacijskog turnira, dodijeljene su nagrade pobjednicima Kupa Hrvatske za 2016. godinu. Podsjetimo, natjecanje za Kup Hrvatske sastoji se od 3 turnira koji su ravnomjerno raspoređeni kroz kalendarsku godinu. Da bi bio uvršten u konačnu rang listu Kupa, par ili formacija mora nastupiti na najmanje 2 turnira iz serije. Koliko je potrebno vremena za osvojiti, za dobiti pobjedničku koreografiju? Jako puno, dapače cijela sezona je potrebna da bi se uvježbala jedna koreografija i da bi se mogao osvojiti kup na kraju godine. Koje sve medalje imate, evo koliko ih brojite do sada? Iskreno ja sam prestala brojati, pošto ovim se bavimo svoje 6. godine, prošle pa sve kategorije, tako da sad ih dijelim djeci kada ih osvojim, oni su jako sretni što dobim medalju. Koliko dugo već plešete vas dvoje skupa? 15 godina. Kako, jel se slažete? Imali nekih prepirki? Pa uvijek ima prepirki, ali mislim, pešamo 15 godina zajedno, tako da je sve u redu. Ja moram slušati uvijek i onda je sve u redu. Pa jako veselo, zato što onak, dugo smo već zajedno bile i sretne smo zato što smo to mogle da furat zajedno, timski sport. Jel uvijek skupa, jel se uvijek družite? Da, na natjecanje smo obožavale recimo raditi nekakve koreografije kad bi nam pale na pamet. Što ste sve radile u 2016? Pa recimo zabavljale se, dosta radile da bi mogli osvojiti za ovaj pehar od kupa i igrale se. 2017. godina nosi puno novih natjecanja i izazova. U 3. mjesecu i 4. Kup Hrvatske, puno međunarodnih turnira, jedan će se održati u Zagrebu. U 6. mjesecu organiziramo Europsko prvenstvo za mlađe i starije juniore i Svjetski kup za seniore B. Konkurencije nema, ostaju samo trajna prijateljstva i zato ga s razlogom nazivaju sportom 21. stoljeća.